je vlácho. Neznám ni sám, ko je vlácho. Daj mi text, pač čo ty odpievaj. Ljubav prema glazbi je bila stvarno jaka. Ne u tom nekom ono konvencionalnom obliku bavljenja klasičnom glazbom, iako sam i to postepeno zavolio. Ali je stvarno prevladala sve drugo u mom životu. Išao sam raznim smjerovima, ali glazba je uvijek bila neka konstanta i nadjačala je ove sve druge afinitete. Za mene je glazba sve. Pišem na engleskom jeziku zato što je u Americi dok sam živio, tamo sam i krenuo pisat. Tamo me i ta nostalgija za domom potaknula na samo pisanje pjesama, neko je to ostao glavni jezik izričaja. Za mene je glazba najbolji i najiskreniji, najvjerodostojniji način da pokažem ono što ja jesam. I upravo to želim i pružiti ljudima za koje sviram i sa kojima dijelim svoju glazbu. Meni je kao autor i kao glazbeniku jako bitno da sam završio elektrotehniku i računarstvo, odnosno FER. Zato što trebam znati sve o kabelima. Ne mogu ovako iskušati. Svakako da se može živjeti od glazbe, da je to posao kao bilo koji drugi. Ako ga radiš dobro i ako imaš viziju i plan. Ako pričamo o autorstvu, da je glazba prije svega odnos autora sa samim sobom i da ako ona vjerno prikazuje stanje autora u trenutku kada je on pisao pjesmu i ako on osjeća da to predstavlja njega samoga, mislim da je to onda uspješno napisana pjesma. Aha, što je kao snimamo, je? Dance with me, let me need you now. We'll try to forget her. I've been hurt, I've been broken and scarred. Pozdrav svim gledateljima i poslušajmo zajedno moju pjesmu Feel It u finalnoj izvedbi. We'll be right back.
If I share it with you, will you have to carry it on your own? What do I do with all this hurt that burns when I'm alone? If I share it with you, will you have to carry it on your own? You gotta feel it in your feet, my heart is giving you the